Nu, și ne tu de vede. Și ne tu de vede. Ana, mă ajut eu Ne acum. trebuie, domnule, ne trebuie și Ok. Došlo da čuje nešto, ne? Dobro večer, dobrodošli na još jedno druženje u Bhakti Yoga centru. Nastavljamo s našom diskusijom na temu Bhagavad Purana, Šrimad Bhagavatam. Ovo je četvrto predavanje i drugi završni dio drugog poglavlja. Diskutirali smo u uvodu i neću detaljno sad govoriti što smo sve diskutirali, čisto da neki od vas koji se možda prvi put uključujete možete pratiti kontinuitet. Pričali smo uvod kako je nastao Šrimad Bhagavatam i koja je zapravo vrijednost ovog nevjerojatno književnog dijela. Zatim smo objašnjavali prvo poglavlje opisujući koje su ključne teme cijelog Bhagavatama i objasnili smo da je Prabhupada napisao da je Šrimad Bhagavatam ne samo Prabhupada i prethodni učitelji koji su komentirali Bhagavatam, Šrimad Bhagavatam, skraćeno Bhagavatam ili Bhagavat Puranu, da je to duhovna znanost koja je dostatna za potpunu spoznaju Boga. I diskutirali smo također na koji način je postavljen scenarij kako bi Bhagavatam bio izgovoren za najprije dobrobit kralja Parikšita, kasnije za mudrace iz Najmišaranje i onda sve nas koji slušamo ovo 5000 godina nakon tog događaja. I prvom poglavlju mudraci iz Najmišaranje postavljaju jako značajna i važna pitanja. U drugom poglavlju koje se naziva Bog i božanska služba, Suta Goswami, govornik kojeg zapravo najčešće pratimo, koji prepričava razgovor između Šukadeva Goswami i kralja Parikšita, odgovara na ta pitanja. I zadnji put smo diskutirali kako je Suta Goswami objasnio da mudre osobe apsolutnu istinu, tu nepodvojenu supstancu, definiraju kroz tri oblika kao Brahman, Paramatma i Bhagavan. Brahman je sveukupna božanska energija. Paramatma je lokalizirani aspekt Boga u srcu svakog živog bića. I Bhagavan je božanska osoba s kojom svako živo biće ima vječnu vezu. I to se zove yoga. Spoznaja sebe kao duhovnog bića koji je vječno odvojen djelić Boga i ponovno povezivanje sa svojim izvorom se naziva yoga. Najdjelotvornija metoda je bhakti yoga i taj proces počinje sa slušanjem. O tome smo slušali zadnji put. Bilo objašnjeno, iz toga ću pročitati još jednom samo tekstove kako bi istaknuli značaj slušanja ovim temama i također kako bismo se podsjetili što je bilo. Ozbiljan učenik ili mudrac dobro naoružan znanjem i odricanjem spoznaje apsolutnu istinu predanim služenjem u ljubavi u skladu s onim što je čuo iz Vedanta Šrutija, odnosno iz vedskog znanja. Zato je o najbolji među dvaput rođenima zaključeno da je zadovoljenje Šri Harija najviše savršenstvo. Čovjek ga može dostići obavljanjem dužnosti propisanih za njegov položaj u sustavu staleža i duhovnih redova. Stoga, s nepodijeljenom pozornošću ili pažnjom, trebamo neprekidno slušati o svevišnjem gospodinu, zaštitniku Bhakta, slaviti ga, sjećati ga se i obožavati ga. Slušanje nam omogućava da se možemo uvijek sjećati Krišne. Mačem sjećanja o svevišnjem gospodinu, inteligentni ljudi presjecaju čvrsti čvor posljedičnog djelovanja karme. Tko onda ne bi obratio pozornost na njegovu poruku? O dva puta rođeni mudraci, služenje bhakta, potpuno oslobođeni svih poroka, predstavlja veliku službu. Takvim služenjem osoba razvija privlačnost ili ukus za slušanje poruke Vasudeva. Dakle, rečeno je da je slušanje izuzetno važno. Ovdje je objašnjeno na koji način i to
požornošću, ovdje je objašnjeno na koji način možemo steći ukus za slušanje. Prabhupada piše jako važan komentar, ali zapravo pročitat ću do kraja. Šri Krišna, božanska osoba, paramatma, nad duša, u srcu svih živih bića i dobročinitelj iskrenog bhakte, pročišćava od želje za materijalnim uživanjem srce bhakte koji je razvio žarku želju za slušanjem njegovih poruka, koje su same po sebi besprijekorne kada se pravilno slušaju i pjevaju. Redovnim slušanjem Bhagavatama i služenjem čistog bhakte, sve što uznemirava srce biva gotovo u potpunosti uništeno, a služenje puno ljubavi prema svevišnjem gospodinu koji se veliča transcendentalnim pjesmama ili himnama utemeljio se kao neopoziva činjenica. Dakle, redovnim slušanjem Bhagavatama i služenjem čistog bhakte, sve što uznemirava srce biva gotovo u potpunosti uništeno, a slušanje puno ljubavi prema svevišnjem gospodinu koji se veliča transcendentalnim pjesmama utemeljio se kao neopoziva činjenica. Čim se takvo služenje s ljubavlju utemelji u srcu, posljedice djelovanja materijalnih guna, strasti, neznanja, poput požude, želje i žudnje, nestaju srce. Bhakta se tada učvršćuje u vrlini i postaje potpuno sretan. Tako utemeljen u guni čiste vrline, osoba čiji je um oživljen u dodiru s predanim služenjem gospodina, stječe pozitivno, provjereno znanje o božanskoj osobi, oslobođeno sve vezanosti za materiju. Čvor u srcu biva razriješen, a sve bojazni uništene. Lanac koristoljubiva djelovanja se prekida kada osoba spozna jastvo kao gospodara. Zato od pamti vijeka svi transcendentalisti s velikom radošću predano služe Šri Krišnu božansku osobu, jer tako predano služenje oživljava dušu. I sad ćemo, dakle, tu smo došli zadnji put, ali nisam pročitao značajne komentare, tako da ću sad to učiniti. Zapravo, idealno je da od četvrtka do četvrtka doma pročitamo, onda je najveća dobrobit. Ali, ok. Pobuna protiv gospodina uzrok je uvjetovanog života živog bića. Postoje ljudi koji se nazivaju deve, božanska živa bića, i asure, osobe demonskog mentaliteta, koji se protive autoritetu svevišnjeg. Asure su živo opisane u 16. poglavlju Bhagavad Gita, u kojem je rečeno da zbog tog mentaliteta padaju sve niže stanja života, sve do životinskih oblika. Bez znanja o apsolutnoj istini božanskoj osobi. Po vrhovnoj volji, asure postupno razvijaju svijest o Bogu zahvaljujući milosti gospodinovih oslobođenih slugu u različitim zemljama svijeta. Takvi su bhakte vrlo povjerljivi gospodinovi pratioci i kada se pojave u ljudskom društvu kako bi ga spasili od opasne bezbožnosti, poznati su kao gospodinove moćne inkarnacije, njegovi sinovi, sluge ili pratioci, proroci. Međutim, nitko od njih ne tvrdi lažno da je sam Bog. To je bogohuljenje prevarantskih asura koje njihovi demonski sljedbenici prihvaćaju kao Božje inkarnacije. U razotkrivenim spisima postoje točni podaci o inkarnacijama Boga. Nitko se ne smije prihvatiti kao Božja inkarnacija ako to nije potvrđeno u razotkrivenim spisima. Bhakte koji se doista žele vratiti Bogu trebaju štovati Božje sluge kao njega samoga. Takve sluge zvani mahatme ili tirte propovijedaju u skladu s vremenom i okolnostima. Božje sluge potiču ljude da postanu gospodinovi bhakte. Nikada im ne dopuštaju da njih nazivaju Bogom. Prema tvrdnjama razotkrivenih spisa Šri Čajtanja Mahaprabhu bio je sam Bog, ali je igrao ulogu bhakte. Kada bi ga oni koji su znali da je Bog tako oslovljavali, on bi začepio uši i pjevao ime Šri Višnua, božanske osobe. Snažno je prosvjedovao protiv toga da ga nazivaju Bogom, iako je nedvojbeno bio sam Bog. Gospodin se tako ponaša kako bi nas upozorio da se čuvamo bezobzirnih ljudi kojima pričinjava zadovoljstvo da ih drugi oslovljavaju Bogom. Božji sluge dolaze širiti svjesnost Boga,
a inteligentni ljudi trebaju surađivati s njima u svakom smislu. Služeći takve sluge možemo više zadovoljiti gospodina nego izravnim služenjem njega samoga. Gospodin osjeća veće zadovoljstvo kada vidi da se njegovi sluge pravilno štuju, jer oni se izlažu opasnosti da bi ga služili i zato su mu vrlo dragi. U Bhagavad Giti 18.69 gospodin izjavljuje da mu nitko nije draži od onoga tko sve riskira kako bi propovjedao gospodinove slave. Služenjem gospodinovih slugu osoba postupno razvija odlike takvih slugu i tako postaje dostojna slušanja o Božjim slavama. Žarka želja za slušanjem o Bogu glavna je vrlina bhakti dostojnog ulaska u Božje carstvo. Znači, ovaj tekst, to je 16. tekst, koji kaže da dva puta rođeni mudraci služenje bhakta potpuno oslobođeni svih poroka predstavlja veliku službu. Zašto? Jer takvim služenjem osoba je razvija privlačnost za slušanje poruke Vasudeve. A ranije je bilo objašnjeno da slušanje s pozornošću nas osposobljava sposobnošću da se sjećamo gospodina, a sjećanjem bivamo opunomoćeni mačem znanja i odvojenosti. Zašto je to tako? Prvopada dvije su teme važne. Prvo, zašto je to tako da slušanjem u duhovnim temama postajemo opunomoćeni mačem znanja i odvojenosti? Prije svega zato što nam duhovno znanje pomaže da se uzdignemo iz iluzije materijalnog postojanja i da razumijemo stvari onakve kakve jesu, a ne kako bismo mi željeli da budu ili kako nam se čini da jesu. Jer, nažalost, u nedostatku znanja mi zapravo bojimo svijet ružičasto, očekujući da će svijet biti ružičast. Ali svijet postaje ružičast samo onda kada je naša svjesnost transformirana. Samo bojanje u smislu maštanja kako bismo htjeli, ne. Neće promijeniti realnost svijeta. Ali naša svjesnost će učiniti da vidimo pravilno očitovanje fizičke realnosti u odnosu s Bogom i da razumijemo koja je svrha pojavne realnosti i koja je naša svrha utjelovljenja našeg postojanja u toj pojavnoj realnosti. Točnije, naučit ćemo kako sve što nas okružuje vidjeti u odnosu s Bogom i kako u svakoj situaciji djelovati kao sluga Boga za zadovoljstvo gospodina, za zadovoljstvo njegovih osjetila, ne naših osjetila. Dakle, naučit ćemo umjetnost decentralizacije. Da mi izlazimo iz centra i stavljamo Boga u centar našeg postojanja. I služenje velikih duša je izuzetno dragocjeno, čistih bhakta koji su oslobođeni svih poroka, je izuzetno dragocjeno. Jer služenjem takvih osoba mi poprimamo takve osobine. I to će vrlo uskoro biti objašnjeno u 4. poglavlju, gdje Narada Muni, koji je guru autora Veda Šila Vjasadeva, priča Vjasadevu vlastito iskustvo. Dakle, Narada Muni opisuje vlastito iskustvo, kako je rođen u obitelji jednostavne žene, koja je zapravo bila samohrana majka. I ta jednostavna žena je živjela vrlo skromno, gotovo siromašno, ali je imala veliku pobožnost i stoga je ugostila velike mahatme duše za vrijeme kišnog razdoblja u Indiji. Postoji vrijeme monsuna, odnosno kišno vrijeme, kad stalno padaju kiše i u to vrijeme sadui ili sve te osobe se zaklone negdje i to vrijeme prevode slušajući, intenzivirajući svoju praksu slušanja duhovnih tema i razgovaranja o duhovnim temama. Dakle, Naradina majka je služila takve osobe, kuhala je za njih i Narada joj je pomagao i često bi slušao od njih, družio se s njima na taj način slušajući i kušao bi ostatke njihove hrane, ono što oni ne bi pojeli, Narada bi pojao. I postupno se njegova svjesnost potpuno promijenila. Za razliku od obične djece njegove dobi koja bi se bezbrižno igrala i ne opterećivala se previše sa temama koji je smisao mog postojanja i tako dalje. Narada Muni je razmišljao o takvim temama
i dostigao je duhovnu razinu svjesnosti i postao je Narada Muni, dakle kozmički putnik koji, na kojeg materijalna energija ne utječe kao na prosječnog čovjeka, koji prkosi zakonima gravitacije, koji jednostavno ima skroz drugačiju razinu svjesnosti. I taj princip druženja je izuzetno važan. Zapravo, mi često ne razmišljamo o tome, ali druženje je uvjet stjecanja osobina. I mi smo stalno izloženi utjecaju druženja. Družimo se sa materialističkom zvučnom vibracijom, stalno, svud oko sebe. Društvene mreže mogu biti mediji kroz koji se možemo povezivati s Bogom, ali i mediji kroz koji možemo pojačavati iluziju materijalnog postojanja. Družimo se s materijalnom energijom svud oko nas. I ako nemamo sa ljudima koji nemaju duhovno znanje, i ako nemamo redovno iskustvo slušanja o duhovnih temama koje nam pomaže da vidimo pravilno sebe i druga živa bića u odnosu s Bogom, vrlo lako postajemo žrtve iluzije. I ta iluzija oblikuje naše poimanje života, svijeta i naše svrhe u ovom svijetu. I stoga većina ljudi zaključuje da je svrha postojanja roditi se, odrasti, eventualno se obrazovati, stvoriti potomstvo i nekako se boriti kroz život za opstanak i stvarati što više materijalnih resursa kako bi mogli ispuniti što više želja. I ispunjenje tih želja, to je ono što nazivamo srećom. Dakle, to je stereotip funkcioniranja prosječnog čovjeka u ovom svijetu. Ja se sjećam kad sam donosio tešku odluku u prilično mladoj životnoj dobi, nepunih 20 godina, da ću napustiti studij i da ću se posvetiti proučavanju Bhagavad Gita, Šrimad Bhagavatama. Moj, nažalost, pokojni otac je bio jako tužan, razočaran i ljut. Jer je smatrao da je to gubljenje vremena i da treba zapravo iskoristiti život za prave stvari. Onda smo imali jako ozbiljnu debatu gdje je on argumentirao i ja sam mu postavio pitanje: ok, reci mi, koji je tvoj smisao života? On mi je rekao: imam dva sina na koje sam ponosan, imam kuću koju sam izgradio, suprugu koju volim i to je sve moj smisao života i želim i vama osigurati to. I ja sam rekao: dobro, ali kako ti možeš garantirati da će to baš biti tako? Može se dogoditi potres, kuća ti se sruši, može se dogoditi da ti sinovi ili umru ili odu i tvoj život više nema smisla. I onda mi je rekao: nam je pričat gluposti. A dvije godine ranije moj brat je doživio prilično tešku saobraćajnu nesreću. Na sreću nitko nije stradao smrtno, ali je proveo mjesec dana u bolnici i hranio se na slamku. Jer od prometne nesreće mu je pukla kost vilice. I dvije godine prije tog su dvojica njegovih vršnjaka stradali smrtno u prometnoj nezgodi. Išli dečki nakon tulumarenja cijelu noć, ujutro na kavu u planinarski dom i završili, nažalost, tragično. I dan danas na toj cesti postoji kod hrasta spomen obilježje. I otac mi je rekao: nemoj pričati gluposti. Nakon godinu dana se dogodio rat. Nije bio potres, ali mu je pala bomba na kuću. Jedan sin mu je otišao živjeti kao monah, a drugi sin mu je poginuo. Dakle, možemo vidjeti, ako nam je samo materijalni cilj smisao života, mi nemamo kontrolu nad tim koliko će to trajati i kako će to izgledati. Na sreću, i on je kroz ta bolna životna iskustva shvatio da duhovnost možda i nije potpuno loša i kasnije je bio velika podrška mom nastojanju da živim kao monah na duhovnom putu i tako dalje.
ali dajem taj primjer koji je moj osobni primjer i vjerujem da svatko ima takve primjere u životu. Mi si zacrtamo neku idealističnu viziju realnosti kako bismo željeli živjeti i lijepo je ukrasimo ružičastim bojama i onda se suočimo sa brutalnom realnošću koja uopće nije ni blizu onog što bismo mi željeli. I ako ne postoji neko čvrsto uporište, a čvrsto uporište može biti samo u kontekstu nečeg što je trajno, nepromjenjivo, a to je zapravo vječnost i vječno duhovno znanje, onda kad se dogode takve situacije, čovjek zapravo počne postavljati pitanje ima li moj život uopće smisla i nerijetko se ljudi pogube u tim situacijama. Pogube se na način da se više ne mogu pronaći. Dakle, to su jako brutalna iskustva. I u tom smislu možemo razumjeti da duhovnost je izuzetno dragocjena i duhovnost postaje jako, jako opipljiva u društvu osoba koje su besprijekornog karaktera, odnosno duše koje su predane Bogu. Bhaktivedanta Swami Prabhupada je posvetio svoj život prevođenju ovih tekstova i nikad nije bio zainteresiran da se govori ili piše o njemu. Međutim, njegovi učenici su posebno nakon što je on otišao sa ovog svijeta napisali biografiju i sad Sarup Goswami je jedan od njegovih prvih učenika koji je usput i profesor engleskog, radio je kao prije nego što je trebao Prabhupada predava engleske na sveučilištu u Njorku, je na uvodu na biografiju napisao upravo to, da Prabhupada nikad nije bio zainteresiran da se piše o njemu. Ali slušati o životu velikih duša je izuzetno značajno zato što kroz njihov život iskustvo duhovnog, iskustvo Boga postaje jako opipljivo. Baš jako opipljivo. I stoga Prabhupada piše ovdje, zato što ne samo da je to proces stjecanja duhovne znanosti, već Prabhupada ima vlastito iskustvo. Dakle, on je bio obrazovan u kontekstu visokog obrazovanja koje je britanska vlada osiguravala Indiji u to vrijeme, kolonizirano Indiji. I nekako nije baš bio previše, vidio jako puno lažnih svetaca i nije baš bio previše zainteresiran. Međutim, kad je sreo svog duhovnog učitelja, prepoznao je ova osoba je stvarno teška znanjem. I sam je slijedio tu metodu i proces, te je služio velikog baktu i slušao od njega. I stoga je stekao iskustvo kako takvim djelovanjem osoba stječe privlačno za slušanje o Bogu. Stoga, u sljedećem tekstu, koji kaže Šri Krišna božanska osoba Paramatmana duša srca svih živih bića i dobročinitelj iskrenog bhakte pročišćava od želje za materijalnim zadovoljenjem srce bhakte koje je razvio žarku želju za slušanjem njegovih poruka. Poruke božanske osobe Šri Krišne ne razlikuju se od njega samog, od Boga. Kad god slušamo o Bogu i slavimo ga, ne čineći uvrede, trebamo znati da je Šri Krišna nazvučan u obliku transcendentalnog zvuka. Jučer smo pričali o tome, ako se sjećate, Igor i Klara su bili, možda ste nas pratili. Čitao sam tekst iz Bhagavad Gita gdje Krišna kaže Arjuni, uvijek usredotoči svoju inteligenciju na mene. I Prabhupada objašnjava da se Krišna ime i Krišna ne razlikuju. Zato što sve u vezi Boga je apsolutno. I stoga kada osoba usredotoči na izgovaranje Hare Krishna mantre, imena Boga u formuli mantre, i sluša, zapravo Krishna je osobno prisutan. I ovdje se ponavlja ta ista poanta. Dakle, kad god slušamo Bogu i slavimo ga, ne čineći uvrede, trebamo znati da je Šri Krishna nazvučan u obliku transcendentalnog zvuka, koji je isto tako moćan kao i sam gospodin. Šri Chaitanya Mahaprabhu u svojoj Shikshashtaki, to su upute, 8 uputa, jasno izjavljuje da gospodinovo sveto ime posjeduje sve gospodinove moći i da je gospodin svoja nebrojena imena obdario istom moći kao što i on sam ima. Nema strogo određena vremena
već svatko može pjevati sveto ime s pozornošću i poštovanjem kad mu odgovara. Gospodin je toliko ljubazan prema nama da se može osobno pojaviti pred nama u obliku transcendentalnog zvuka, ali nažalost mi nemamo ukus za slušanje i slavljenje gospodinovih imena i djela. Već smo govorili o razvijanju ukusa za slušanje i pjevanje svetog imena koje se razvija kada služimo gospodinove čiste bakte ili gospodinovog čistog bakta. Gospodin uzvraća svojim baktama s razmjerno njihovoj predanosti. Kada vidi da ga bakta potpuno iskreno i čisto želi služiti, da čezne slušati o njemu, gospodin ga unutar srca vodi tako da mu se bakta može lako vratiti. Gospodin više od nas samih želi da se mi vratimo u njegovo carstvo. Većina se nas ne želi vratiti, ali svakom tko želi, Šri Krišna pomaže na svaki način. I ovdje je rečeno na početku prošlog pravopadljenog komentara, pravopada piše da pobuna protiv autoriteta božanske osobe je glavni uzrok uvjetovanosti živih bića. I ta vrsta pobune kreira demonski mentalitet. Demonski mentalitet znači ja sam uživatelj, ja sam Bog, ja sam kontrolor. I degradira nas u najniže oblike života, u životinske oblike života. I dobra, pozitivna stvar je da u društvu takvih čistih duša o kojima govori ovaj tekst, mi možemo biti zapravo uzdignuti na višu razinu svjesnosti. Iz toga je neprocjenjivo društvo čistih bhakta Krišne. To je jednostavno neprocjenjivo. I naravno, sukladno našoj svjesnosti to možemo prepoznati. Jer kad doživimo iskustvo koje nas transformira u pozitivnom smislu, onda možemo prepoznati, wow, pa da, ovo funkcionira. To stvarno funkcionira. Baš onako. Sjećam se kad sam prvi put posjetio duhovni festival koji su organizirali sljedbenici Puta Bhakti i vidio, moj duhovni učitelj je bio predavač. I samo kad sam ga vidio, mislio sam, koja je ova osoba? I kad sam ga čuo što govori i kako govori i kako se ponaša, želio sam, wow, ja bi isto želio postati ovakva osoba. Jer je fascinantno. Prabhupada piše, netko se žalio na njegove studente, opravdano, i drugi studenti su napisao, neko je napisao pismo žalbe na adresu Prabhupadinog centra u Njujorku. I ta vijest je došla do Prabhupade i Prabhupada je rekao da, to je nažalost zato što nisu sreli bakte. I onda su učenici rekli, ne, Prabhupada, to su bili bakte, to su bili tvoji učenici. I onda je Prabhupada rekao, to su početnici na putu bakti. Neko ko sretne baktu može biti samo oduševljen. Stoga, dragi praktikanti bakti joge, ako ljudi nisu oduševljeni s nama, na čim nas vide, znači da postoji prostor za poboljšanje na našem putu bakti joge. To je tako. A dalje, nitko ne može ući u Božje carstvo ako se nije potpuno pročistio od karmičkih ili griješnih posljedica. Materijalni grijesi je proizvod naših želja da zagospodarimo materijalnom prirodom. Vrlo je teško osloboditi se takvih želja. Osjetilna ugoda, bogatstvo predstavljaju teški problem za baktu koji napreduje na putu povratka Bogu. Mnogi su pobornici duhovnosti pali kao žrtve tih izazova. Nije začuđujuće, međutim, ako zaokupljeni služenjem gospodinovih slava postupno spoznamo svoj pravi položaj Božom milošću, možemo dobiti dovoljno snage za obranu od stanja uznemirenosti i postupno svi uznemirujući elementi bivaju uklonjeni iz našeg uma. Dakle, redovnim slušanjem Bhagavatama i služenjem čisti bhakta, sve što uznemirava srce biva gotovo u potpunosti uklonjeno, a služenje puno ljubavi prema svevišnjem gospodinu koji se veliča transcendentalnim himnama utemeljuje se kao neopoziva činjenica. Dakle, to postaje naša stvarna priroda.
Ovdje je opisan lijek za čišćenje srca od svih nepovoljnosti koje se smatraju zaprekama na putu samospoznaje. Lijek je društvo čistih bhakta ili bhagavata. Postoje dvije vrste bhagavata, knjiga bhagavata i osoba, odnosno bhakta bhagavata. I jedan i drugi bhagavata djelotvorni su lijekovi. Bhagavata znači onaj koji služi bhagavana ili koji slavi ili opisuje bhagavana. Bhagavan je onaj koji posjeduje sva obilja u potpunosti, sinonim za Boga. Bhakta Bhagavata dobar je isto tako kao i knjiga Bhagavata, jer svoj život vodi u skladu sa knjigom Bhagavata. Punom podataka o svevišnjem i njegovim čistim bhaktama, koji su također Bhagavate. Knjiga Bhagavata i osoba Bhagavata istovjetni su. Bhakta Bhagavata izravni je predstavnik Bhagavana, božanske osobe. Zadovoljavajući bhaktu Bhagavatu, možemo steći dobrobit knjige Bhagavate. Ljudski um ne može shvatiti kako se služenjem bhakte Bhagavate ili knjige Bhagavate možemo postupno uzdići na putu predanosti. Dakle, materijalna logika to baš ne može razumjeti. Ali princip druženja mislim da možete razumjeti. Imate primjere, ne znam, primjer koji je svima poznat iz literature. Tarzan, dječak kojeg su othranili majmuni, je razvio sve karakteristike osobine majmuna. Postoji primjer, negdje u Indiji su sreli, ili negdje su ljudi pronašli dvije djevojčice koje su odrasle s vukovima. I ponašali su se kao vukovi. Razvili su čak i sobjena su se kretale na taj način, razvile su čak znači, ekstremiteti su im funkcionirali kao motorika. Da, motorika kao kod vuka. I čak su im se pojavile dlake na tijelu. Znači, žene obično nemaju duge dlake po tijelu. Ali te djevojčice, iako su bile ono, relativno mlade, su imali ono, dlake na tijelu, jer su živjele u prirodi. Dakle, te dlake služe kao zaštita od topline, od hladnoće itd. I kad su ih pokušali socijalizirati, napustile su tijelo. Jer jednostavno su toliko asimilirale prirodu vukova da nisu mogle funkcionirati kao ljudska bića. Dakle, kako je moćno druženje? Jer dijete, kako dijete uči? Uči tako da promatra oko sebe, i znači one su bile hranjene na taj način i samo su to vidjele oko sebe. Dakle, živjeli su u čoporu vukova i ponašali su se kao vukovi, kad je pun mjesec, zavijele bi i tako. Dakle, druženje je izuzetno moćno. Postoji primjer, puno primjera. Ako se družite sa određenom grupom ljudi, onda prirodno razvijate slične sklonosti. Ako se družite sa Hrvatima, rećete mi Hrvati. Ako se družite sa Srbima, rećete mi Srbi. Ako se družite sa, ne znam, Indicima, mi Indici, što god već. Mislim, karikiram. Ali hoću reći da usvajamo određeni sustav vrijednosti, usvajamo određeni mentalitet i određene životne vrijednosti, pa čak i karakter. Sve to utječe, dakle, sve to, druženje utječe na sve te aspekte našeg života. I ako se družimo sa osobom koja je apsorbirana u služenje Boga, u slavljenje Boga, a to se očituje kao kultura nesebičnosti, onda prirodno to postaje sustav vrijednosti koje usvajamo, jer prepoznajemo vrijednost tog sustava vrijednosti i prije svega vrlo brzo doživljavamo iskustvo unutarnjeg mira, koji je nasušno potreban ili prijeko potreban da bismo mogli uopće doživjeti iskustvo sreće i radosti. Bez mira teško je dostići iskustvo sreće i radosti. Čim se takvo služenje s ljubavlju utemeljuje u srcu, posljedice djelovanja materijalnih guna, strasti, neznanja poput požude, želje i žudnje nestaju srca
I Bhakta se tada učvršćuje u vrlini i postaje potpuno sretan. Živo je biće u svom normalnom prirodnom položaju potpuno zadovoljno i duhovno blaženo. Dakle, to je normalno stanje. To se stanje unutarnjeg zadovoljstva naziva Brahma Bhuta ili Atmananda. Ono ne nalikuje zadovoljstvu ljene budalaste osobe ogrezle u debelom neznanju. Atmanandi je zadovoljan u sebi i nadišao je materijalno postojanje. Taj se stadij savršenstva dostiže čim se osoba utemelji u neopozivom predanom služenju gospodina. Predano služenje u ljubavi nije ne djelovanje, već čista djelatnost duše. Dakle, Arjuna je zaključio da je bolje da se makne od materialističkih aktivnosti. Međutim, Krišna mu je objasnio da to neće riješiti problem. Jer duhovnost nije nedjelovanje. Dakle, nedjelovanje nije prirodno za dušu, duša je aktivna. Već, predano služenje u ljubavnoj predanosti je čista djelatnost duše. To je najprirodnije stanje postojanja za živo biće. Djelatnosti duše postaju iskvarene i bolesne u dodiru s materijom. Materija ne znači da je nešto materijalno samo po sebi negativno, već naša svjesnost čini razliku između materijalnog i duhovnog i zapravo sve doživljavamo kao medij naše osjetilne konzumacije. Kada imamo duhovnu svjesnost, onda vidimo sve kao medij za služenje Boga, kao perifernaliju za služenje Boga. To je jednostavno tako. Kad se sjetite voća banane, koja vam je prva pomisao? Treba da se sjetim. Voća banana, recimo. Fina je, ukusna je. Kako? Žuta boja. Ma ne, mislim, kad sjetiš voća banane, sjetiš se okusa banane. Sjetiš se, ne znam, soka od banane, sjetiš se smutija s bananom ili nešto. Da. Kad čisti bhakta čuje riječ banana, on se sjeti Krišne i sjeti se to kako bi mogao bananu ponuditi Krišne s ljubavlju. To je čista duša koja je predana Bogu. Sve vidi uvijek u odnosu s Bogom. Kako zapravo sve s čim dolazi u dodir koristiti za pružanje zadovoljstva Bogu. To je ono što čini razliku između materijalnog i duhovnog. Djelatnosti duše postaju iskvarene bolesne na dodiru s materijom, što se očituje u obliku požude, želje, žudnje, neaktivnosti, odnosno ljenosti, ludosti, spavanja, srdžbe i tako dalje. Djelotvornost predanog služenja ogleda se u potpunom uklanjanju tih posljedica strasti i neznanja. Dakle, ovdje je rečeno da požuda, pohlepa, zavist, ljutnja, ludilo, iluzija su posljedice gune strasti i neznanja. Rečeno je da djelatnosti predanog služenja u potpunosti uklanjaju te posljedice strasti i neznanja. Bhakta se odmah utemeljuje u guni vrline, šuda satva. Samo u stanju šuda satve osoba može uvijek gledati Krišnu oči u oči, zahvaljujući čistoj ljubavi prema njemu. Dakle, šuda satva je razina svjesnosti koju želimo dostići i puno puta sam objašnjavao da šuda satva je duhovna realnost. To je realnost u kojoj Bog egzistira. I ako svoju svjesnost uzdignemo do te razine, onda zapravo djelujemo u istom ozračju u kojem egzistira Bog. I to je najprirodnije stanje postojanja za živo biće i to se ostvaruje ljubavnom predanošću Bogu. Djelovanjem. Ljubavna predanost Bogu znači ovo što sam malo prije objasnio. Da slušajući duhovno znanje, služeći čiste bhakte koji služe čiste bhakte i tako sluga od sluge od sluge, Čaitanja Mahaprabhu kaže. Dasa, dasa, anudasa, što znači sluga od sluge, od sluge Božih slugu. To je pozicija koju ja želim. Dakle, čisti bhakta ne misli, a ja sam čisti bhakta, služite me da se pročistite. Ne,
On misli, ja sam sluga čistih bhakta i želim služiti čiste bhakte. I što je duži red tih sluga od sluga, to je bolje. I kada služimo takve osobe koje žive život predanosti Bogu i čistim bhaktama, onda usvajamo prirodno, kako bih to rekao, psihologiju, ili psihologija kreira onda nove, ta duhovna psihologija kreira nove obrazce ponašanja, a ti obrazci su da uvijek razmišljamo o tome kako djelovati za zadovoljstvo Boga. Ne, šta je tu za mene, kako da zadovoljim, kako da ja budem zadovoljan, nego kako da Bog bude zadovoljan. Kako? Da, dakle, to je najdjelotvorniji način da mi budemo u potpunosti zadovoljni. Jer je to prirodno stanje za duhovno biće. Mi smo duhovno biće, mi nismo tijelo. Tijelo je samo stroj. Tako kad djelujemo na takav način, služeći i slušajući od čistih bhakta, mi učimo kako djelovati za zadovoljstvo Boga. I kad to postane naša prava priroda, dosežemo razinu svjesnosti koja se zove Višuddha Sattva. I na toj razini svjesnosti uvijek je Bog tu. Uvijek imamo direktan susret s Bogom. Bhakta je uvijek u guni čiste vrline, stoga nikome ne nanosi zlo. Međutim, a bhakta, kako god obrazovan mogao biti, može uvijek počiniti zlo. Bhakta nije niti glup, niti strastven. Zli, budalasti i strastveni ne mogu biti gospodinovi bhakte. Premda se mogu pretvarati noseći odjeću bhakta, bhakta uvijek posjeduje sve dobre osobine Boga. Kvalitativno može postojati razlika, no kvantitativno su gospodin... Kvantitativno može postojati razlika, no kvalitativno su gospodin i njegov bhakta istovjetni. Dakle, dok god postoji tendencija da budemo glupi, zli i strastveni, odnosno zli budalasti i strastveni. Što se podrazumijeva to strastveno? Strastveni znači da smo pod utjecajem gune strasti. Aha. To znači to. Možda je malo nespretno prevedeno. Ali to znači, jer simptomi strasti su zavist, požuda, pohlepa i tako dalje. To su sve simptomi strasti. Stoga dok god su ti simptomi izraženi, postoji prostor za poboljšanje. A najveći simptom je želja za posjedovanje. Da. To je bilo čega. Da. To je strast. Ja uživatelj i kontrolor. To je to. E sad, tako utemeljena u guni čiste vrline, osoba čiji je um oživljen u dodiru s predanim služenjem gospodina, stječe pozitivno provjereno znanje o božanskoj osobi, oslobođena sve vezanosti za materiju. U Bhagavad Giti 7.3 je rečeno da od mnogo tisuća običnih ljudi jedan sretnik nastoji postići savršenstvo u životu. Ljudi su većinom vođeni gunama strasti i neznanja i zato su uvijek obuzeti požudom, željom, žudnjom, neznanjem i ljenošću, spavanjem. Od mnogo takvih čovjekolikih životinja, tek poneka osoba može postati svjesna odgovornosti ljudskog života i pokušati usavršiti svoj život slijeđenjem propisanih dužnosti, duhovnih propisanih dužnosti. Od mnogo tisuća takvih osoba koje su postigle uspjeh u ljudskom životu, jedna može posjedovati duboko znanje božanske osobe Šri Krišne. Prema Bhagavad Giti 18.55, znanje o Šri Krišni može se shvatiti samo procesom ljubavne predanosti Bogu, odnosno Bhakti Jogom. To je ovdje potvrđeno. Niti jedan običan čovjek, čak ni onaj koji je postigao uspjeh u ljudskom životu, ne može znanstveno ili savršeno spoznati božansku osobu. Savršenstvo ljudskog života dostiže se kada osoba shvati da nije proizvod materije. Dakle, to je prvo počelo. Savršenstvo ljudskog života dostiže se kada osoba najprije shvati da nije proizvod materije, već duh. Čim shvati da nema ništa zajedničko s materijom, odbaci je materijalne žudnje i budi se kao duhovno biće. Taj uspjeh može postići samo kada nadiđe gune strasti neznanja ili drugim riječima kada razvije odlike brahmane. Brahmana je simbol sattva gune, gune vrline.
Drugi, koji nisu utemeljeni u vrlini, pripadaju staležima kšatrija, vajša i šudra, ili čak niži od šudra. Zbog svojih dobrih odlika, stadi brahmana je najviši stupanj ljudskog života. Nitko ne može biti bakta ako ne posjeduje odlike brahmane. Bakta već djeluje kao brahmana, ali to nije kraj, kao što smo već rekli. Takav brahmana mora postati vajšnava, odnosno sluga Boga, kako bi uistinu bio na transcendentalnoj razini. Čisti je bakta, oslobođena duša, transcendentalna čak i prema položaju brahmane. U materijalnom stadiju čak je i brahmana uvjetovana duša. Iako na brahmanskoj razini spoznaje pojam brahmana ili transcendencije, U materijalnom stadiju čak je i brahmana uvjetovana duša. Iako na brahmanskoj razini spoznaje pojam brahmana ili transcendencije. Iako spoznaje taj pojam, nedostaje mu znanje o svevišnjem gospodinu. Da bi shvatio božansku osobu, Krišnu, mora nadići položaj brahmane i dostići razinu Vasudeve. Znanost o božanskoj osobi namijenjena je naprednim učenicima u duhovnom nizu. Neuki ljudi zamišljaju Krišnu prema vlastitim herojima. Međutim, činjenica je da nitko ne može čak ni na položaju brahmane shvatiti božansku osobu ako se nije oslobodio materijalnih nečistoća. Kada vrli brahmana postane vajšnava, u probuđenom stanju oslobođenja spoznaje božansku osobu. Ovo je onako dosta intenziv. Poanta je da, jučer sam pričao o tome, duhovnost nije sentimentalnost. Sentimenti moraju postojati, ali mora postojati i znanje. Prabhupada objašnjava da filozofija bez osjećaja postaje suhoparna spekulacija. A samo osjećajno poimanje duhovnosti bez filozofskog razumijevanja može postati sentimentalnost. I u tom smislu ovo može biti vrlo intenzivno. Dakle, ako ne dostignemo razinu čistoće srca, znači da smo nadišli utjecaj guna neznanja i strasti, nemoguće je govoriti o spoznaji Boga. Mi možemo imati neka iskustva, duhovna iskustva koje su poticaj, ali čisti bakta nam želi trajno iskustvo, ne povremeno malo iskustvo duhovnosti, već trajno iskustvo. Iz tog razloga je učitelj težak, jer nosi teško znanje i suočava nas zapravo sa našim sentimentalnim poimanjem sebe i drugih, kako bismo pravilno razumjeli što je zapravo duhovno znanje, jer je to jedini način da se uzdignemo iznad utjecaja guna strasti i neznanja. I dostignemo razinu koja je ovdje opisana, a to je da um postaje oživljen u dodiru s predanim služenjem i osoba stječe pozitivno, provjereno znanje, oslobođeno sve vezanosti za materiju i stvarno je sretna. Dakle, rezultat toga je opisan u sljedećem tekstu. Čvor u srcu biva razriješen, a sve bojazni uništene. Lanac koristoljubiva djelovanja se prekida kada osoba spozna jasno kao gospodara. Zato od pamti vijeka svi transcendentalisti s velikom radošću predano služeš i Krišnu božansku osobu, jer tako predano služenje oživljava dušu. Dakle, to je najprirodnije stanje postojanja za svakog od nas. Prabhupada piše, ovdje je istaknuta osobnost, ovdje je istaknuta osobitost ljubavne predanosti ili predanog služenja božanskoj osobi Šri Krišni. Šri Krišna je svajam rupa, božanska osoba, a svi drugi oblici Boga, počevši od Šri Baladeve, Sankaršane, Vasudeva, Narude, Pradjumne i Narajane, sve do Puruša avatara, Guna avatara, Lila avatara, Juga avatara i tisuću drugih oblika božanske osobe, potpuno ekspanzije i sastavne dijeliće Šri Krišne.
Živa bića su njegovi odvojeni sastavni dijelići. Šri Krišna je izvorni oblik Boga i najviši vid transcendencije. Stoga je privlačniji naprednijim transcendentalistima koji sudjeluju u gospodinovim vječnim zabavama. U odnosu s drugim Božjim oblicima nema puno mogućnosti za prisnost kao što to postoji u gospodinovim transcendentalnim zabavama u Vrađa Bumiju, odnosno duhovnom Vrindavanu. Prisnost se može ostvariti samo sa Šri Krišnom i Baladevom. Transcendentalne zabave Šri Krišne nisu nove, kao što to tvrde manje razborite osobe. Njegove su zabave vječne i očituje se jednom u svakom danu Brahme, kao što sunce izlazi na istočnom obzorju svaka 24 sata. Dakle, Prabhupada ovdje ukazuje da predano služenje Boga omogućava spoznaju izvorne božanske osobe i ta spoznaja omogućuje vrlo blisku razmjenu koju smo čitali na početku Bhagavatama, gdje je bilo definirano koja je zapravo svrha ove knjige, gdje je objašnjeno da dostizanje duhovnog znanja nam omogućava rasu ili razmjenu draži ljubavne predanosti. Bitno je da ne budemo obeshrabreni. To je jako bitno. Dakle, Krišna je toliko divan i ljubazan da se očituje u životu svakog živog bića uvijek. I čim mi počnemo iskreno tragati, mi prepoznajemo njegovu stalnu prisutnost. I to je jako ohrabrujuće. Dakle, ukoliko netko nije dostigao potpunu razinu čiste svjesnosti kada je oslobođen utjecaja gune strasti neznanja, ne znači da mu je uskraćena mogućnost za Krišnog vodstva. Sukladno našoj razini svjesnosti, Krišna se manifestira u našem životu i potiče nas. Ako se sjećate, tamo smo ranije pročitali da Krišna želi više nego mi da mu se vratimo. I to je jako pozitivna informacija. Druga stvar koja je jako bitna, dostići duhovnu razinu svjesnosti stvarno nije teško. Stvarno nije teško. Samo malo truda i nije teško. I treća stvar, Krišna je jako strpljiv i nikad ne odbacuje niti jedno živo biće. Stoga, kad god se dogodi ta potreba da se povežemo s njim, on je dostupan. Dakle, neće nas kazniti zbog tog što smo ga zanemarili. E, ti si mene zanemario, sad ne može. Ne. Krišna je jako divan. I ljubavna predanost Bogu je otjelovljena u personi Šri Rade, koja očarava samog Boga. I čim se osoba čak i na kratko angažira u djelatnosti ljubavne predanosti, a to znači djelovanje za zadovoljstvo Boga, Šri Rada je prisutna i ona privlači Krišnu pažnju. To je ono što je jako bitno. Sad, dalje, transcendentalna božanska osoba, Bog, nije izravno povezan s trima gunama materne prirode, strašću, vrlinom i neznanjem. Samo zbog stvaranja, održavanja, uništenja materijalnog svijeta, prihvaća tri oblika kao Puruša avatara u obliku Brahme, Višnua i Šive, koji utjelovljuju različite odlike. I od njih trojice jedino Višnu utjelovljuje odliku vrline i može svim ljudskim bićima pružiti krajnju dobrobit. Ja jučer sam objašnjavao to da je održavanje najteže jer je održavanje vrlina i zato nam je potrebna duhovna opunomoćenost. Duhovna opunomoćenost znači da postajemo opunomoćeni duhovnom snagom, ranije smo pročitali, naoružani sjećanjem na Boga, postajemo opunomoćeni mačem znanja koji presjeća čvrsti čvor materijalne vezanosti. Samo malo. Čvor u srcu biva razriješen, a sve bojazni uništene. Lanac koristoljubiva djelovanja se prekida kada osoba spozna jasno kao gospodar. Još ranije smo slušali da sjećanjem na gospodina živo biće postaje oplemenjeno mačem znanja i odvojenosti od materije. I na taj način zapravo razvija svoju duhovnu svjesnost. Dakle,
kad god pokušavamo njegovati aspekte vrline, Bog osobno postaje prisutan. Jer je Višnu zadužen za vrlinu i on se očituje kroz vrlinu. Prabhupada je često govorio, cleanliness is next to godliness. Čistoća, ali ne čistoća samo kao pojam čist, nečeg što je očišćeno, nego čistoća kao simbol vrline. Čistoća navika, čistoća prostora, čistoća srca, sve gdje njegujemo vrlinu je tik do božanskog, jer Bog se očituje zapravo kroz vunu vrline. I vrlina je fantastična platforma za uzdizanje na razinu Višuddha Sattve, a ta razina se dostiže slušanjem o Bogu. Dalje, Suta Goswami objašnjava, drvo za ogrjev je preobražena zemlja, ali dim je bolji od sirova drveta. Još je bolja vatra, jer zahvaljujući njoj možemo steći dobrobit višeg znanja vedskim žrtvovanjima. Slično tome, strast, rađas, je bolja od neznanja, tamasa, no najbolja je vrlina satva jer omogućava spoznaje apsolutne istine. Suta Goswami daje analogiju u kontekstu paljenja žrtvenih vatri. I dalje objašnjava, ranije su svi veliki mudraci služili božansku osobu Svevišnjeg zbog njegove transcendentalne prema gunama materijalne prirode. Obožavali su ga da bi se oslobodili materijalne uvjetovanosti i tako stekli najvišu dobrobit. Kogod slijedi takve velike autoritete, dostojan je oslobođenja iz materijalnog svijeta. Oni koji iskreno žele oslobođenje, ne zavide nikome i poštuju sve. Unatoč tome, odbacuju užasne i savlasne oblike polubogova, obožavaju samo sve blažene oblike Šivišnova i njegovih potpunih dijelova. Osobe u guni strasti neznanja obožavaju pretke, druga živa bića i polubogove zadužene za zbivanje u svemiru, potaknuti željom za materijalnim uživanjem u bogatstvu i osjetilnoj ugodi. Zatim dalje, u razotkrivenim spisima krajnji je predmet znanja gospodin Šri Krišna, božanska osoba. Svrha je žrtvovanja zadovoljiti njega. Joga je namijenjena spoznaje njega. Sva djela počinjena i koristoljublje na kraju nagrađuje on. Vrhovno je znanje i sve strogosti imaju za cilj spoznaje njega. Religija, dharma, predstavlja služenje Šri Krišna s ljubavlju. On je vrhovni cilj života. Još malo. Na početku stvaranja materijalnog svijeta, taj je apsolutni božanski gospodin, Vasudeva, u svom transcendentalnom položaju i svojom unutarnjom energijom stvorio sile uzroka i posljedica. Nakon što je stvorio materiju u kojoj elementi još nisu sasvim izraženi, Svevišnji Vasudeva se ekspandira i ulazi u nju. Premda sudjeluje u djelovanju svemira i izgleda kao jedno od stvorenih bića, uvijek je potpuno prosvjetljen u svom transcendentalnom položaju. Gospodin, nad duša, prožima sve, kao što vatra prožima drvo, i zato stvara dojam da se radi o raznim bićima, iako je jedan, bez premica. Nad duša ulazi u tijela stvorenih bića, podvrgnutih utjecaju guna materijalne prirode, i posredstvom suptilnog uma navodi ih na uživanje posljedice djelovanja tih guna. Tako gospodar svemira održava sve planete nastanjene polubogovima, ljudima i ostalim bićima. Preuzimajući uloge, inkarnacija provodi zabave kako bi živa bića u guni čiste vrline vratio natrag na pravi put. Prabhupada piše, postoji 8.400.000 vrsta života, počevši od najrazumnijeg brame pa sve do beznačajna mrava, svi oni uživaju u materijalnom svijetu prema željama suptilnog uma i grubog materijalnog tijela. Grubo se materijalno tijelo temelji na stanju suptilnog uma, a osjetila su stvorena prema želji živog bića. Gospodin kao nadduša pomaže živom biću da ostvari materijalnu sreću,
jer je ono samo bespomoćno u nastojanju da ostvari ono što želi. Čovjek snuje, a Bog odlučuje. Drugim riječima, živa su bića sastavni dijelići gospodina i zato se ne razlikuje od gospodina. U Bhagavad Giti gospodin kaže da su sva bića u svim različitim tijelima njegovi sinovi. Patnje i užici sinova neizravno su patnje i užici oca. Unatoč tome, otac ni na koji način ne podliježe izravno patnjama i užicima svojih sinova. Gospodin je tako ljubazan da uvijek ostaje u živo biće kao paramatma i neprekidno pokušava usmjeriti živo biće prema pravoj duhovnoj sreći. Ovako se završava drugo poglavlje prvog pjevanja Šrimad Bhagavatama. Dakle, glavni dio ovog poglavlja je od 11. do 22. teksta, gdje je opisana znanost, duhovna znanost ili znanost bhakti yoga i svjesnosti Boga, i temelji se na principu slušanja, pažljivog slušanja o duhovnim temama. Sposobnost da pažljivo slušamo je potaknuta služenjem Krišne iz čisti bhakta. Dakle, ta kombinacija služenjem Krišne čistog bhakta i slušanjem od njega, a najvažnija služba koju možemo činiti za čistog bhakta je upravo da slušamo duhovno znanje od njega. Kada se družimo sa čistim bhaktom, to znači da slušamo i učimo iz njegovog primjera kako on služi Boga. I to je najvažniji aspekt. Dakle, ta kombinacija slušanja i služenja je najmoćniji proces dostizanja duhovne razine svjesnosti koje se naziva Višuddha Sattva. Kasnije je bilo objašnjeno da dostizanjem te razine svjesnosti živo biće postaje utemeljeno u blaženstvu sreće i čvor koristoljubiva djelovanja biva raspetljan. A taj čvor nastaje, ovdje je bilo objašnjeno kako. Živo biće u dodiru s materijalnom energijom prihvaća materijalno tijelo i materijalni um i kroz medije osjetila pokušava uživati, kontrolirati ovom svijetu. Nadduša nam asistira u tom procesu, ali nadduša nas zapravo želi potaknuti da dođemo do svog pravog prirodnog položaja, a to je da smo vječno živo biće koje je djelić Boga. Taj položaj je najlakše ostvariti udružujući se sa čistim dušama koje su besprijekornog karaktera. Evo, to je nekako ukratko drugo poglavlje. Ako ima neko pitanje ili komentar. Čistoća esencije. Kaže Ale. Da, čistoća esencije. Netko od vas želi nešto? Izvolite. No, ja ću ti pitati samo. Čujem to više puta. Šta znači doslovno dva put rođenje? To smo zadnji put objašnjavali. To nisam čuo. Prvo rođenje je biološko rođenje. Biološko? Da. A drugo rođenje je duhovno rođenje. To znači inicijacija. Inicijacija je formalnost, da, to znači inicijacija. Ali mudraci onda nisu dva put rođeni, oni su iznad toga. Da, mislim, sve možemo kategorizirati i doći do, ja to volim reći, do... Hvati, ali opet, kad vi mudraci koji ste dva put rođeni, a mudrac nije bhakta, on posjeduje ogromno znanje i bhakta je i veliko znanje ima. Da, mudraci znači duhovno probuđeni ljudi. Bhakta je jedna od kategorija duhovno probuđenih ljudi. Ili možda najviša razina duhovno probuđenih ljudi. I sad da te pitam još usput za ovaj... Brahmanska inicijacija. Koji je kriterij da se to dobije? Jer Brahmana pod tom izlaganju i po izlaganju Veda na kraju krajeva, to je savršen bhakta. On je najveći nositelj znanja. Da. Ali, svjedoci smo da nije to uvijek tako. Pa ne, inicijacija, sama riječ inicijacija znači početak. Da. Početak nečeg. Pa to mi je jasno, da. Znači, početak duhovnog puta.
Brahmanska inicijacija je također početak razvijanja brahmanskih A odlika. tako, to je početak, a nije... Ne, nije kraj. Nije kraj. Ne. Nema ne, kraj. Mislim kraj. Da brahmana već mora imati te sve ovaj, kako bi rekao, osobine brahmane da bi dobio inicijaciju. A on je tek onda na početku. Znači, poanta je da osoba koja služi Boga je automatski iznad brahmana. Neko ko služi Boga, to je razina viša od razine nekog koja... Znači, bakta je automatski brahmana, brahmana nije nužno automatski bakta. Ne mora biti. E sad, što je druga inicijacija, čemu služi druga inicijacija? Nažalost, u uvjetovanom stanju postajanja mi moramo sve mjeriti, sve mora biti... Aha, to je da, korak 1, korak 2, korak 3. Druga inicijacija je... Zapravo, prva inicijacija je kada učenik moli učitelja da ga prihvati za učenika. A druga inicijacija znači da učitelj formalno prihvaća učenika. Kao osobu koja je spremna razvijati kompetencije da shvati duhovno znanje. On sam potvrđuje svoju prvu vodu. Tako je. I osoba koja prakticira sadhana bhakti proces, ona zapravo paralelno njeguje i discipline vrline, odnosno brahmanske kulture, i istovremeno prakticira aktivnosti služenja Boga. I u tom smislu, druga inicijacija je zapravo skroz nepotrebna u životu bakte kao nekakav, ali s obzirom da je druga inicijacija povezana sa ritualima obožavanja božanstva, onda druga inicijacija služi u praktičnom smislu za obožavanje božanstava, a u nekom simboličnom smislu druga inicijacija ili brahmanska inicijacija je prepoznavanje učitelja, učitelj prepoznaje da učenik ozbiljan u njegovanju brahmanske kulture, odnosno odlika brahmane, ili također druga ili brahmanska inicijacija znači da duhovni učitelj prepoznaje, aha, ovaj moj učenik djeluje kao učitelj, a učitelj je brahmana sam po sebi, i stoga je onda zapravo kvalificiran dobiti drugu inicijaciju. To su sve neka objašnjenja. O, dobro, mogu shvatiti. Ali recimo, brahmana mata tri puta na dan gajatri mantre. I još kad obožava božanstvo, također mantra gajatri mantra. Znači, nekad i više puta. Međutim, pjevanje Hare Krishna mantra je dovoljno. Gajatri mantra uopće nije nužna za dostizanje duhovne razine svjesnosti. I u tom smislu je Harinam inicijacija zapravo izuzetno važna, ali sve to ime je toliko moćno da ako ga primimo od čistog bakte, čak i ako nismo formalno inicirani, sve to ime će donijeti plod u obliku čiste ljubavi prema Bogu. Odnosno maha mantra kao najvažnija praksa bhakti yoga. Brahmana bi trebao biti nositelj znanja. Da. Ima brahmana i posjeduje određene odlike. Dakle, da. Opisane su odlike u Bhagavad Giti, odlike brahmane, zatim dužnosti brahmane. Brahmana daje milostinju, prima milostinju, brahmana prima znanje, daje znanje, brahmana vrši žrtvovanja i uključuje druge u žrtvovanja. Karakteristike brahmane su čistoća, istinoljubivost, samovladanost, što još, sama, dama, tapa, strogosti. To su sve odlike brahmane. Šila Prabhupada u jednoj lekciji kaže, brahmana ima samo dve dužnosti. Da bude čist izvana i iznutra i da spašava polen duši. Ma dobro, pravo pa tako da je razne, ne možemo vaditi sad sve, ali ne, tehnički ja. Ovo su opisi... Bilo najlakše memorirati. Ovo su opisi koje Krišna daje u Bhagavad Giti, koje su aktivnosti brahmane i koje su osobine, odnosno karakteristike koje je brahmane. Dobro, aktivnosti naravno da neće raditi. On ali nije da se svi bave podučavanjem. Neko se ne bavi podučavanjem, ali ako živi život predanosti Bogu i slijedi striktno sadhana proces, to je život brahmanske kulture, pa čak i ako je čistač ulice može imati drugu inicijaciju. Ali on ne djeluje kao brahmana, ali neko ko podučava, kao recimo Hrvoje,
On djeluje kao bramana. Znači on profesionalno djeluje kao bramana. To mu je profesija Da, da da, djeluje da. kao učitelj. Ja nisam obrazovan kao učitelj u kontekstu nekakvog formalnog obrazovanja, ali ja djelujem kao učitelj. Ja prenosim znanje. Da, da. I u tom smislu djelujem, obavljam službu bramane. Ujutro isto obavljam službu bramane, onda tokom dana obavljam službu šudre, pa onda i vajšije, pa i kšatrije, je nešto menadžiram, organiziram, tako ja u toku dana promijenim 4 varne. Malo sam bramana, malo šudra, malo vajšija, malo kšatrija. Cijela varna šrama. Da, cijela varna šrama. Evo neko ovdje nešto piše, ali piše nešto. Drugo rođenje je tek početak duhovnog puta, dobro, uvijek ima stupnjeva za proći, da, prva inicijacija je probni rad. Šta kaže? Prva inicijacija je probni rad. Ko kaže? Alen piše. Da. To je kao šalo. Ok, neko još ima pitanje i komentar? Hvala. Hvala na pažnji. Hvala tebi. Do slušanja, sutra se držite s Jaoni Vasom. U subotu pjevamo, u nedjelju imamo popodne druženje Bhakti Sangu od 17.30 do 18.00, zaboravio sam što sam napisao. To je uvod u festival ponedjeljak. Prasadadi Hari, prvo kolega, drži predavanje. I u ponedjeljak slavimo festival Nityananda, Trajodashi. Slavimo dan pojave Nityanande, izvornog gurua. Nityananda Valaram, izvodni učitelj. Pozdrav svima koji nas pratite preko Facebooka.